Načelnik općine Srebrenik Nihad Umerović danas je potpisao sporazum o saradnji na realizaciji projekta Demokratsko i ekonomsko osnaživanje nerazvijenih zajednica u Tuzlanskom kantonu. U saradnji sa Fondacijom Tuzlanske zajednice, koju je zastupala Jasna Jašarević, izvršna direktorica fondacije, općina Srebrenik će stupiti u partnersku realizaciju projekta Demokratsko osnaživanje nerazvijenih zajednica u Tuzlanskom kantonu u periodu juni 2018. decembar 2021. godine. Odgovornost za realizaciju projektnih aktivnosti imat će Fondacija Tuzlanske zajednice. U skladu sa projektom, Fondacija će u saradnji sa općinom Srebrenik krenuti u aktivnosti animiranja i uključivanja građana i mladih ljudi u razvoju minimalno dvije ciljane rubne mjesne zajednice, a to su mjesna zajednica Tinja Gornja i mjesna zajednica Lisovići. Ovim sporazumom Fondacija će za potrebe projekta obezbijediti koordinatora i asistenta na projektu, sredstva za operativne i transportne troškove te izvedbu edukacije i treninga za građane. Pored toga, Fondacija će obezbijediti minimalno 59.800 konvertibilnih maraka za sufinansiranje omladinskih i građanskih inicijativa sa područja općine Srebrenik. Općina Srebrenik će obezbijediti ukupno 22.000 konvertibilnih maraka za sufinansiranje građanskih i omladinskih inicijativa i to 8.000 maraka u 2019. godini te po 7.000 maraka za sljedeće dvije godine projekta. Također, potpisan je sporazum o nastavku projekta sterilizacije i kastracije pasa lutalica, ali i vlasničkih pasa sa područja naše općine. Ugovor se također odnosi na period od 3 godine, a financijer je Fondacija Dog Trust. Pa ovo je bio dokaz i potvrda uspješne suradnje između općine Srebrenik i Fondacije Tuzlanske zajednice, kad su u pitanju različite aktivnosti, različiti projekti koji su bitni i za općinu Srebrenik kao cjelokupno područje i za ugrožene i bitne mjesne zajednice. Danas smo imali u prilici potpisati dva veoma bitna dokumenta i to sporazum u suradnji između općine Srebrenik i Fondacije Tuzlanske zajednice koji se odnosi na ekonomsko i društveno afirmisanje i animiranje ciljanih i bitnih ruralnih mjesnih zajednica na području općine Srebrenik, kako bi se na tim mjestima, na tim mjesnim zajednicama realizirali bitni projekti koji su delegirani prema instituciji Fondacije Tuzlanske zajednice. Ono što je veoma bitno da će u narednom periodu od 3 godine od strane Fondacije Tuzlanske zajednice biti osim edukativne, osim stručne, tehničke i druge pomoći, biti uključena i finansijska pomoć u iznosu od 60.000 konvertibilnih maraka, pri čemu će općina Srebrenik sufinansirati realizaciju projekata koji će biti odabrani od strane Fondacije Tuzlanske zajednice u iznosu od 22.000 konvertibilnih maraka. Tako da je riječ o konkretnoj i efikasnoj međusobnoj koordinaciji, sufinansiranju kad su u pitanju projekti bitni za lokalne zajednice. I ova druga vrsta sporazuma, a riječ je konkretno o protokolu o suradnji, odnosi se na rješavanje teških također problema na području općine Srebrenik, a to je riječ o projektu sterilizacije i kastracije pasa lutalica, obzirom da smo svjedoci da svakodnevno imamo nezgodne i nemile slučajeve kada dolazi do ugriza pasa lutalica prema našim građanima, tako da ćemo u projektu koji je već traje u kontinuitetu zajednički sa Fondacijom Tuzlanske zajednice sufinansirati rad dvije veterinarske stanice, konkretno na poslovima sterilizacije i kastracije pasa lutalica. I evo, ja na kraju želim da iskažem zahvalnost i razumijevanje na razumijevanju i podršci Fondacije Tuzlanske zajednice kad su u pitanju svi ovi nabrojani projekti. Čuli ste da smo danas potpisali memorandum o saradnji na projektu besplatnih sterilizacija i kastracija uličnih pasa kao i vlasničkih pasa. I ovo je već 3. godina saradnje sa općinom Srebrenik. Ovaj projekat se u stvari realizuje uz finansijsku podršku Dog Trusta. U protekle 2 godine ovdje je sterilisano, odnosno
kastrirano oko 1100 pasa. Ove godine, 2019. nastavlja se raditi sa dvije veterinarske stanice i dinamika će biti onakva kakvu možemo dobiti od Dog Strasta, znači jedan pas dnevno po veterinarskoj stanici će biti sterilisan, a mi ćemo raditi naravno sa donatorom da se ovaj projekat nastavi nakon 2019. godine. Što konkretno donosi drugi projekat, reč je o razvoju takozvanih nerazvijenih, jer i mjesnih zajednica, mjesnih područja? Da. Na ovom projektu smo već nekoliko godina sa općinom Srebrenik. Prvi sporazum je potpisan 2015. godine, znači ovo i potpisan je bio na 3 godine. Ovo je znači drugi ciklus od 3 godine. Od 2019. znači evo od januara mjeseca do decembra 2021. godine. Mi radimo za sada u dvije nerazvijene zajednice ili zajednice koje su u većoj potrebi od drugih, a u ovoj godini ćemo nastojati uključiti i još neke. Biće otvoreni poziv za druge mjesne zajednice za uključivanje u ovaj program. Ono što je značajno je da se u okviru programa građani na neki način okupljaju, radi se edukacije, da se prepoznaju potrebe zajednice, da se planiraju određeni projekti, da se na neki način vrlo sistematski djeluje i da su projekti od značaja velikog, od nekog vitalnog značaja za te zajednice. To je jedan segment i čitav niz projekata je realizovano. Mi smo njih otprilike plasirali i na našu web stranicu, fondacijnu web stranicu, oni će se naći na web stranici općine Srebrenik, a drugi dio projekta možda značajan da se istakne da se radi sa mladima, da je to naš program za mlade koji radimo u još nekoliko, odnosno u još 4 grada Tuzlanskog kantona. U općini Srebrenik mi imamo omladinsku banku Srebrenik, znači mladiće i djevojke koji također se uče kako da se aktiviraju više u zajednicu, kako da predlože nove projekte, inicijative, da njima bude bolje ovdje u općini Srebrenik. I evo, ove godine smo najavili da ćemo ići prema mladima na način da se što više omladinskih organizacija i oformi i da se eventualno predlože što više projekata, jer nam se dešavalo da u prošlim godinama taj aktivizam mladih jenjava, što naravno nikom od nas nije drago i zato ćemo se malo zajedno potruditi da mladi zaista dobiju prostor i da mogu djelovati snažnije u svojoj zajednici. Zahvaljujući trogodišnjoj saradnji i članstvu Uniji turskih općina svijeta, općina Srebrenik je pokrenula projekat rekonstrukcije pojedinih školskih objekata sa područja naše općine. Načelnik općine Srebrenik Nihad Omerović danas je upriličio posjetu područnoj osnovnoj školi Falešići, te se na licu mjesta uvjerio u dinamiku radova koji su trenutno u toku. Za rekonstrukciju je predviđeno 20.000 maraka, koje je u potpunosti obezbijedila Unija turskih općina svijeta, te je još prije nove godine potpisan ugovor sa izvođačem radova. Predviđene su radovi na rekonstrukciji stolarije, toplotne izolacije te postavljanju nove fasade, čime će se uslovi za rad u ovoj područnoj školi u velikoj mjeri popraviti. Zahvaljujući članstvu općine Srebrenik u Uniji turskih općina svijeta, obzirom da smo 2016. godine pristupili pomenutom članstvu, evo imamo već priliku prisustvovati na dijelu plodovima toga članstva. Obzirom da je općina Srebrenik aplicirala skupa sa osnovnom školom Rapatnica za projekat rekonstrukcije područne škole u Falešićima, pri tome je TDBB, Unija turskih općina svijeta, za istu namjenu izdvojila 20.000 konvertibilnih maraka, te je prije nove godine potpisan ugovor sa izvođačem radova i evo, kao što smo mogli već vidjeti, radovi su u toku. Ono što je bitno spomenuti jeste da objekat u ranijem stanju nije ispunjavao niti minimum uvjeta kad su bile u pitanju kad je bilo u pitanju stanje objekta, stolarije, izolacije, svega ostalog. I evo, nakon ovih završnih radova koji su ostali na vanjskoj fasadi, toplotnoj izolaciji i svemu ostalom,
ovaj objekat će biti sasvim jednom novom svjetlu. I evo, ono što smo danas već uspjeli da dogovorimo, da će i općina Srebrenik sa određenim iznosom financijskih sredstava potpomoći određene završne radove koji nisu obuhvaćeni ugovorom između izvođača radova i TDBB-a. Tako da, evo, ovo je još jedna potvrda i angažmanu i uspjehu svih prosvjetnih radnika na čelu sa menadžmentom osnovne škole Rapadnica, imajući u vidu da su u 2018. godini zauzeli prvo mjesto na nivou Tuzlanskog kantona, a što je vrednovano od strane Prosvjetno-pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona, tako da možemo reći ne bez razloga da je izabrana ova škola u sklopu osnovne škole Rapatnica za rekonstrukciju i privođenje puno boljoj namjeni. Obzirom da je reč o jednom značajnom članstvu, evo, pomenuli ste već trogodišnju saradnju, realizuje se jedan od projekata na ovom području, hoćemo li u skorije vrijeme gledati i nešto slično u ostalim, da tako kažemo, obrazovnim ustanovama ili na nekim drugim projektima? Ovo je samo jedan od većeg broja projekata koje smo mi delegirali prema TDBB-u. Riječ je o nizu projekata za koje također očekujemo zeleno svjetlo u smislu sufinansiranja realizacije. Između ostalog, riječ je o projektima izgradnje sportsko-rekreativnog centra, zatim o projektu izgradnje za doma za stare i iznemogle na lokalitetu Majvice, što će uz sve one sadržaje koje imamo u okviru starog grada i lokalitet starog doma, za što je već urađen projekat, privesti se namjeni za korištenje za potrebe onih naših građana koji se nalaze u trećoj životnoj dobi, ali na najboljem lokalitetu. Mi aktivno vodimo pregovore za realizaciju ovog projekta, tako da očekujemo u najskorijem periodu da će i za taj i ovako slične projekte biti odobrena financijska sredstva, tako da ovo niti će biti prvi, a niti zadnji projekat koji znači jedno kvalitetno članstvo u okviru Unije turskih općina svijeta. Pa, osnovna škola Rapatnica inače broji 442 učenika. U sklopu centralne škole osnovne škole Rapatnica područna škola Falešići broji trenutno 35 učenika. Na periferiji vidite između dva sela, između Falešića i Čekanića, i za ovu školu ova investicija znači veoma mnogo. Ja sam ovom prilikom želim zahvaliti prije svega našem načelniku Nihadu Omeroviću koji je sa svojim lobiranjem, svojim vezama, uticajem uspio da organizaciju TDBB nagovori, podstakne da oni evo finansiraju i ovako jedan objekat koji zaista ima veliki značaj za sve nas i za ovo područje ovdje. Što će konkretno od radova biti urađeno i hoće li to omogućiti kvalitetnije odvijanje nastave? Svakako. Već primijetili ste, na školi je zamijenjena komplet stolarija, vrata, trenutno treba škola da dobije svoj novi izgled, svakako imidž osnovne škole Rapatnice i područja škola u Morancima, obojeni su u BiH zastavu, tako će desiti sa ovim objektom, bit će obložena L10-ka stiropolide fasada, boje BiH zastave i utopljavanje i idu radovi ovamo vanjski na WC-ima i na ostali na kotlu. Koji je rok za završetak radova? Rok je do kraja ovog mjeseca i ako Bog da, bit će ispunjeno.